Ovo je varijanta punjene tjestenine za koju su se u Aureliji odlučili rikota špinat. Skoro sam mislio držati se vegetarijanske priče, ali onda sam se sjetio da sam nedavno bio na farmi kod našeg nogometaša Vide i onda sam se odlučio za ovog kare. Ja sam jedan od onih koji vole pomiješati i maslac i maslinovo ulje u različitim omjerima.